znači na samom izradi dokumenta će raditi još tim, znači saradnika iz Aurore Green, koji ćete još u narednim sastancima imati prilike da stvarnu realnu sliku, a ne da mi iz kancelarije tamo iz Beograda napišemo neki vama dokument. Razumijem. Eto, sad bih molila, evo možemo od vas, gospodine, da pođemo da se predstavite, da čujemo odakle dolazite. Ja sam Ljubi Ćelića, dugogodišnji predsjednik akademije cijela Hrvatska. Dobro, i? Evo, ja sam Marko Stanović, predsjednik mjesne zajednice Mali Ivanovac. Znači, predstavnici Pirata. Ja sam predstavnik mjesne zajednice Dobri Zolom Krivo Ivanić. Ja sam predsjednik mjesne zajednice Sela Bavar. Ja sam Zavijan Radov, diplomirani inženjer zaštite životne sredine. Ja na Đorđević iz Kodijalno polno prezeći regionalna deponija, radim na posebe na zaštite životne sredine. Regionalna deponija? Odlično. Pravili... Koliko dugo radite? Pa, više od 5 godina. Odlično. Marko Zlatković, također regionalna deponija, referent za životnu sredinu. Srđan predstavnik mjesne zajednice Veli Bašić. Marija Todorović, predstavnik osnovne škole Bukarežić, nastavlja biografiju. Biografija. Isto se zanimate za vaše životne sredine, kroz vaše programe.